Dragi moji, dobro došli u današnjem videu. Pokazat ću vam znači, izradu ovog tijela, koje su dimenzije, na što trebate obratiti pažnju. Pa znači započnimo sa ovakvim malim brenerom od pola cola. Ajde, fokusiraj se. Tako. Znači, mlaznica je cijev od jednog cola, 80 mm dugačka, 30 mm van je od početka mlaznice do početka cijevi. Svi breneri obično rade od 25 do 30, to je neka znači idealna dužina. To van je znači od ovog dijela ovdje do tu. Znači vanjski dio mlaznice do negdje otprilike tu je početak znači tube glavnog tijela. Znači, rekli smo 80 mm, obično stavim ovaj ovdje dio od mlaznice 20 mm, to je sasvim dovoljno. Inače, još tu izbušite jednu rupu, narežete navoj koji će držati ovu mlaznicu za vaše tijelo ovog brenera. Znači, dužina od početka cijevi do znači, otvora, za zrak je 128 mm. Inače svi ti breneri koji rade na Venturi princip koriste pravilo, znači promjer cijevi puta 8, znači u ovom slučaju promjer cijevi je jedne polovine je oko 16 mm, znači 128 mm, mada možete staviti malo više, malo manje, nebitno je, Znači, plin ne zna da li je ovo 15,4 ili koliko već je vodovodna ili je 16. Tu ste fleksibilni koji milimetar dva, više manje, sve je u redu, radit će bez problema. Znači, ovdje 10 mm, od kraja stavio sam M5 vijak, znači rupu narezanu. To vam je, znači, ova rupa ovdje, kao što vidite, služi vam za ovakvu jednu krila maticu. Znači stegnuo sam sa kontramaticom maticom krila maticu. Odrezao sam znači komad na šipke. I to vam služi znači da biste stisli ovaj ulaz znači za zrak, za reguliranje kako ga nazvati regulator zraka ili ovakav model isto tako Pokazat ću vam kako se rade jedan i drugi u sljedećem videu. Znači, dizna za ovaj Brenner je 0,6. Dužina znači, tih utora za zrak je 50 mm. Širina je 8 mm, znači imamo 4 komada na svim brenerima. Znači, dužina 50, širina 8. A isto tako kad radite znači ove utore, bitno je da napravite skošenje pod 45 stupnjeva prema unutra, znači ovako. I da ove rubove vanjske pobrusite, znači da bi zrak ulazio što bolje unutra i miješao se sa plinom bez nekakvih vrtloga, da bi ovaj brener radio onako fino kako treba. Isto tako, Ovaj ovdje dio je rađen znači na nož. To se radio sa glodalima od karbida na, na bijaksu. Na brusilici ravnoj evo kao što vidite ovdje znači to je nakošeno. Isto tako pod nekih 45 stupnjeva. Bitno je znači samo da nema ovdje ovog dijela cijevi koja bi utjecala na miješanje znači zraka i plina. Znači to skosite, možete turpijom. E, znači što još reći. Ovo je ovdje kraj ja sam radio na tokarskom stroju. Ali o tome ću vam pokazati u sljedećem videu. Tako da to vam je taj kraj od znači, 10-15 mm. Pokazat ću više načina na koji možete napraviti znači taj držač za diznu od plina. Pa znači odredite sami koliko vam paše. Znači poslije ovog ovdje dijela, poslije kraja znači ulaza za zrak, ovaj ovdje dio vam nema baš previše veze, neće utjecati na rad Brennera. Isto tako ovdje kao što vidite znači nakosite isto po 45 stupnjeva. Taj dio, znači to bi bio Brenner od pola cola, ajmo na Brenner od tri četvrtine, evo nije baš nacrt najbolji, ali bitno je da sve razumijete. Znači, mlaznica za ovu vrstu brenera vam je 1,1 četvrtina vodovodna cijev. 25 do 30 mm opet znači izvučena vani od tijela brenera. Znači, ovo možete isto staviti 80 mm, tako kako ova znači mlaznica oksidira, da je uvijek možete malo vani izvući, poravnati i to je to. Znači tijelo je od početka cijevi do početka ulaza za zrak 172 mm. Dizna vam je 0,6 ili 0,8, obje rade dobro. Dizna vam je izvučena znači 6 mm od kraja, znači to bi izgledalo ovako. Znači 6 mm od prilike, znači kad štelate Brenner da znate. Isto tako imamo 4 rupe. Dužina je 65 mm, znači ulaza za zrak, a širina vam je 13 mm. Znači ovaj brener treba dosta širi ulaz nego ovaj od pola cola. Znači to bi bio od 3 četvrtine brener znači ajmo na 1 ajmo na, na, na. col, najpopularniji brener Znači imamo mlaznicu jedna polovina širine cijev. 100 mm sam stavio dužinu, mada može biti i 80, znači isto tako 30 mm imamo izvučenu mlaznicu vani. 203 mm imamo od početka cijevi do znači ulaza za zrak. Ovdje sam stavio 15 mm u rupu, mada to nema veze. Eventualno poslije utječe na širinu ovog ovdje utora, odnosno dužinu, pardon, utora, ali o tome ću u zasebnom videu kako napraviti i odrediti dužinu. Znači imamo 4 rupe isto tako, 60 mm dužina, 10 mm širina. Ovdje sam stavio 20 mm, mada kao i, u kao i za prijašnji brener, to određuje način na koji ćete napraviti ovaj ovdje dio koji držim mlaznicu. Znači, to bi bio jedan sol. ima još jedna vrsta brenera, a to je jedno cijelo, znači jedna četvrtina brener, to su vam, znači, luđački breneri. Jednog dana ću ga vjerojatno napraviti, eto zato što mogu. Inače, dizna kod ovoga Brennera vam je 1 mm širine, radi savršeno. Znači, imamo 1,1 četvrtinu Brenner, znači cijev je jedna četvrtina. 50 mm vam je od početka znači, mlaznice do početka cijevi. 2 inča cijev, znači 52 mm, to je ovako široko to će bacati plamen kao ludo. 276 mm je dužina znači od početka cijevi do početka znači utora za zrak. Diznavan je znači od 1,2 do 1,5 možete ići. Znači milimetra jako jako velika dizna. Znači ovaj brener će gutati plin kao lud ali znači grija će idealno za M3 maticu za peklu. <laughs> znači imamo isto tako četiri rupe, opet 60,5 mm dužina znači otvora. Širina je zanimljivo 11 mm, zato što ovaj brener upravo miješa toliko plina, znači tolika je širina te cijevi, da treba manji otvor za zrak jer će vući jako puno zraka. Pa znači eto toliko o tim dimenzijama Brennera. Mislim da sam sve prošao u ovom videu što se znači tijela Brennera tiče. Pa znači do idućeg videa pozdrav.